Dragi gledatelji, dobar dan i dobrodošli u podcast projekta Snovi. U današnjoj epizodi razgovarat ćemo o stavu američke diplomacije o jugoslavenskim komunistima tijekom Drugog svjetskog rata, a u tome će nam pomoći dr. Hrvoje Čapo s Hrvatskog instituta za povijest u Zagrebu. Dr. Čapo, dobar dan i dobrodošli u naš podcast. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Evo, za početak, čisto kako bi našim gledateljima bilo jasnije, kojim ste se izvorima koristili tijekom bavljenja ovom temom? Svaka istraživanja koja se bave bilo kakvim vidom američke vanjske politike moraju krenuti ili, da ne kažem, biti utemeljena na dokumentima o vanjskoj politici Sjedinjenih Američkih Država, a ključna točka u svakom takvom istraživanju je pregled njihovih objavljenih izvora koje oni već godinama objavljuju preko svog State Departmenta, odnosno Ministarstva vanjskih poslova i posebnog odjela unutar State Departmenta koji se zove Ured povjesničara i onoga što je svim povjesničarima poznato kao FRUS serija, odnosno Foreign Relations of the United States. To su dakle zbirke objavljenih dokumenata o vanjskoj politici. To je onaj temelj na kojemu treba početi i na kojem počivaju sva takva istraživanja, pa tako i ova moja. Dakako, ova tema je već obrađena i dobro poznata u literaturi. Ta literatura je iznimno obimna i u hrvatskoj historiografiji i u inozemnoj, ali sva ova istraživanja i dosad provedena su bila utemeljena na ovim dokumentima o vanjskoj politici. Naravno, ono što Ured povjesničara objavljuje, ono se tiče globalne američke vanjske politike. Ovdje govorimo o Drugom svjetskom ratu. Točnije, fokusirao sam se samo na 1945. godinu da vidimo kakav je taj odnos bio u onoj ključnoj posljednjoj godini rata i početku novog režima u Jugoslaviji. I dakako da su dokumenti koji se odnose na tu točku američke vanjske politike dosta bogati. Tako da već u FRUS-ovima imate objavljeno stotine, tisuće zapravo dokumenata koji se odnose i na jugoslavensko područje. Problem dolazi kada mi kližemo, da tako kažem, u povijesnim razdobljima, pogotovo u međuraćju, recimo ako pokušavate tražiti Hrvatsku u tim dokumentima, onda ju nećete previše naći, ili Kraljevinu Jugoslaviju tek pomalo pokoji detalj samo koji se ticao onih najvažnijih točki američke vanjske politike, onda moramo ići i u arhive. Dakako, imao sam priliku istraživati u Državnom arhivu SAD-a. To je još jedna referentna točka za ova istraživanja i ovdje istražujete dakle, u fondovima Ministarstva vanjskih poslova i ponajviše možda na izvješćima poslanstva ako se tiče Kraljevine Jugoslavije ili veleposlanstva ako se tiče svakog područja, odnosno svakog razdoblja nakon 1942. godine. Osim toga imamo i predsjedničke knjižnice gdje se čuvaju, američkih predsjednika dakako, gdje se čuvaju pojedina gradiva vezana za predsjednika, ali i njegovo uže djelovanje, tako da je količina dokumenata za 20. stoljeća, pogotovo za ovaj Drugi svjetski rat, da tako kažem, neograničena i onda moramo biti dobro fokusirani na temu koja nas zanima, da se ne izgubimo u tolikoj količini gradiva. Zato, već sam spomenuo da je ova tema jako dobro istražena i jugoslavensko-američkih odnosa i vojnih pitanja tijekom Drugog svjetskog rata, pa je zato ovaj jedan možda pogled, ni on nije nov, niti neistražen, niti nepoznat u literaturi, ali dopušta da koristimo malo veći broj, malo uži, da tako kažem, karakter dokumenata koji se odnosi samo na taj američki odnos prema komunizmu 1945. godine. Doćemo još malo i do 45, ali evo čisto za neki možda dodatan kontekst, prije nego krenemo sa odnosom prema komunistima na našem prostoru, čisto da kažemo i nešto o američkom odnosu prema komunizmu općenito. Kakav je on bio, je li dolazilo do nekih promjena u odnosu prema komunizmu, točno naravno prema SSSR-u, prvenstveno u međuratnom razdoblju? Ma da, svakako. Mislim, ono što svima pada na pamet kad se spomene Amerika i komunizam je to jedna verzija američkog društva prema komunizmu općenito. I ona je zapravo u velikoj mjeri i istinita. Nju možemo početi pratiti već od 1919. godine kad je u Americi osnovana komunistička partija SAD-a, a bila je utemeljena na onim iskustvima boljševičke listopadske revolucije 1917. kada globalno, a pogotovo onda i u Americi, dolazi do tog razdoblja crvenog straha ili crvene panike. 19. je tu ključna, iako su SAD prekinule odnose sa Sovjetskim savezom
1917. te godine. 19. je ključna za njihovo područje, zato jer zbog osnivanja ove komunističke partije i niza anarhističkih onda bombaških napada i onda kreće cijela njihova američka institucionalna borba sa komunistima. Cijelo razdoblje međuračja je bilo karakterizirano takvim latentnim, da tako kažem, ideološkim sukobom i suprotstavljanjem američkog društva, američkog načina viđenja, vođenja politike i onoga komunističkoga. Tako da sve negdje do Roosevelta nemamo nikakvu eru ni poboljšavanja tih odnosa, nego oni nakon što su bili prekinuti 1917. su nastavljeni tako da Amerika nije priznavala SSSR. To je bilo isto i za vrijeme kraja vladavine demokratskog predsjednika Wilsona, a i onda za ovu trojicu republikanskih predsjednika i Hardinga i Coolidgea i Hoovera se ništa nije mijenjalo i onda dolazi do nekih promjena tek kad je došao Roosevelt. Roosevelt, dakako čak i nekoliko godina prije dolaska na vlast, već je počeo razmišljati o obnavljanju, da tako kažem, i priznavanju veza sa SSSR-om, ali to ne možemo reći da je bilo utemeljeno na nekom divljanju komunizmu, komunističkoj državi ili Staljinu općenito, već je to bilo ponovno nešto pragmatički da bi iskoristio možda veliko tržište Sovjetske Rusije, da bi se nekakvi poljoprivredni proizvodi ili slično mogli plasirati američki tada na to novo tržište. Tako da je Roosevelt već nekoliko godina prije u studenom 1933. godine je bio priznat SSSR, počeo se zanimati za količinu prirodnih resursa Rusije, nije baš očekivao neku likvidnost novčanu, ali je mislio da bi u nekakvoj razmjeni dobara, američkih dobara i proizvoda za njihove prirodne resurse moglo to biti isplativo za Ameriku i zato on kreće prema Sovjetskoj Rusiji. Oni su to dakako dočekali otvorenih ruku i dobrodošlo, ali cijela era i cijelo razdoblje međuračja je bilo i dalje okarakterizirano onim osnovnim američkim sumnjama prema tom komunizmu. Onda dolazi do tih promjena, naravno izbijanjem Drugog svjetskog rata. Prva neka ključna stvar u tome je bilo potpisivanje Njemačko-Sovjetskog pakta o nenapadanju, a zatim izbijanje Drugog svjetskog rata i onda baš ključna točka se dogodila napadom Njemačkog rajha na SSSR i tu dolazi do određenih promjena koje su uzrokovale da američka pragmatičnost sad mora doći na vidjelo i da se moraju povući neki ključni potezi u odnosu prema SSSR-u, a koji su činili jedan odmak od ove prijašnje politike. Iako je iza nje uvijek, pa taman i ona bila ta pragmatična suradnja od tog razdoblja, iza nje se uvijek skrivala ta jedna sumnjivost prema širenju komunizma. Vidimo sad da su ti razlozi najčešće bili, što ste rekli, pragmatični, praktični. Ako njih stavimo po strani, kakav je bio zapravo Rooseveltov osobni stav prema komunizmu i na čemu možemo vidjeti taj stav, na čemu se on vidi? Da. Pa njegov osobni, američka vanjska politika bila je jako uvjetovana uvijek osobom predsjednika. State Department i predsjednik su tu uvijek djelovali, neću reći kao dva antipoda, ali nisu nekada bili ni uvijek na istom stajalištu, niti uvijek unutar istog, da tako kažem, političkog tabora. Ono što smo primjećivali kod Wilsona još za vrijeme Prvog svjetskog rata, njegovo oslanjanje na osobe iz svog užeg kruga, a ne na State Department, to vidimo zapravo i u Rooseveltovoj administraciji tijekom Drugog svjetskog rata, gdje je Roosevelt i ljudi koji su ispitivali stanje u Ministarstvu vanjskih poslova bili uvjereni da je još dosta tog republikanskog mentaliteta zaostalo u State Departmentu. Tako da vi netom prije izbijanja Drugog svjetskog rata u tim inspekcijama redovitim američkih misija po svijetu nalazite u izvješćima da su još uvijek umjesto Rooseveltove slike stajale Hooverove i slične detalje koji su mu govorili da on baš Ministarstvo vanjskih poslova i ne može vjerovati. Naravno, ratne okolnosti onda stavljaju sve njih u isti koš, da tako kažem, ali je isto tako i Roosevelt imao osobni dodir prema vanjskoj politici. Onda je on koristio neke svoje prijatelje koji su mu bili veza prema SSSR-u, prema ispitivanju stanja osobe, osobnosti Staljina,
To ga je dosta zanimalo, kakav je Staljin kao osoba, a njegov osobni stav prema komunizmu nije bio predaleko od općeg američkoga, a to je bila ta jedna averzija prema tom načinu političkog vođenja. On je mislio da je komunizam jednako loš kao i nacizam. Držao je da su to dvije diktature gotovo istih postulata, kršenja općih građanskih sloboda i prava građana. Mislio je da je komunizam nekakav oblik ruske brutalnosti. Tijekom rata je onda došao do nekog razmišljanja, ono od 1943. kada on prihvaća da SSSR bi mogao imati ključni utjecaj na istočnu Europu, onda se u njegovim razmišljanjima, koja su ostala zapisana u memoarima, što ljudi oko njega, što suradnika, što drugih koji su bili u kontaktu s takvim stajalištima, onda se vidi to njegovo razmišljanje da bi možda bilo dobro da Sovjeti budu naslonjeni na Europu nekoliko desetljeća, pa će to možda ublažiti taj oblik njihove brutalnosti otprilike. On je sa svojim veleposlanicima u svijetu kojima je vjerovao, razmjenjivao viceve o komunizmu, govorio da je Staljin isto tako, da je dobro poznato da je Staljin diktator koji ubija tisuće ljudi bez ikakvih ograda, tako da je njegov stav bio u suglasju ipak sa onim općim američkim stavom. Ono što je on morao paziti, kao i svaki američki predsjednik, je bilo kakvo je mišljenje američke javnosti. I to se vidjelo čak i u ovom procesu priznavanja SSSR-a 1933. godine, kada je prethodilo tom samom činu obimno istraživanje razmišljanja američke javnosti. Tek kad su dobili nekakve potvrde da Amerikance zapravo to ne zanima previše, onda se išlo u taj proces. Znači, prije svake neke velike odluke Roosevelt je nastojao provjeriti razmišljanje američke javnosti, jer nikako nije želio biti okarakteriziran kao simpatizer komunizma. U to vrijeme mi dakako imamo jaki pokret protiv, odnosno koji je zagovarao izolacionizam SAD-a u odboru Prvo Amerika, odnosno America First Committee. On je bio izuzetno jak i tijekom Drugog svjetskog rata, pogotovo na njegovom početku i u Americi, tako da su to bile sve nekakve silnice koje on morao gledati i osluškivati prema svom odnosu prema komunizmu. Spomenuli ste sad tu neku osnovu vanjske politike SAD-a, taj neki izolacionizam, nemiješanje, pa ajmo polako onda preći na godine Drugog svjetskog rata u Jugoslaviji. Kakav je bio američki pogled na ovaj prostor, kakvu su onda politiku oni vodili na ovom prostoru i kako se to recimo odnosilo na izbjegličku vladu u Londonu, koja ipak i dalje bila međunarodno priznata? Da, tako je. Mislim, ako se vratimo opet na Wilsona, velike su sličnosti između Wilsonove i Rooseveltove administracije, barem po ovim velikim globalnim pitanjima, internacionalnim, da tako kažem, od Ujedinjeni narodi, da kako su nekakav izravni nastavak te neke Wilsonove politike koju onda Roosevelt sad krenuo istjerati, da tako kažem, do kraja. Ona Wilsonova Amerika je bila prva država koja je priznala novu kraljevinu, novo južnoslavensko kraljevstvo, kraljevinu Srba, Hrvata i Slovenaca već u veljači 1919. godine. I nakon toga zapravo tek kad su je priznali, ostavili su tu kraljevinu da ima svoje unutarnje probleme bez nekih intervencija i želje za intervencijom unutar tih problema, iako su Amerikanci tijekom međuraća bili svjesni hrvatskog pitanja i svih problema, ali su ostavili da to tako bude, tako da su sami odnosi između dviju država bili, rekao bi, politički uljudni, gospodarski beznačajni, tako reći, sa nikakvom međusobnom razmjenom. Najveći problem vam je tu bila otplata ratnoga duga, koja onda tek, mislim da je Kraljevina Jugoslavija bila među zadnjim državama koja je to uspjela dogovoriti sa SAD-om tamo negdje 30. godina. I onda još uvijek nije isplatila sve što je bila dužna. U takvom nekakvom okružju je bilo nastavljeno i odnos sa jugoslavenskom izbjegličkom vladom u Drugom svjetskom ratu. Amerika ju je priznavala, što više 1942. pa rekao bi čak i prijateljski je iskazala jednu čast podižući stupanj
ove američke misije pri Kraljevini Jugoslaviji na stupanj veleposlanstva. Jer cijelo vrijeme međurače ona bila na nižem stupnju poslanstva samo. Tako da u tim diplomatskim odnosima to je ipak bila donekle jedna velika razlika. Ali prema kraju rata taj odnos, mislim ta uljudnost nije prestajala ni do samog kraja rata, pa ni do samog kraja i one vlade Tita i Šubašića. Ali se vidjelo već u 1943. godine da tu dolazi do određenih promjena. Jer tu dolazi bit američke vanjske politike, a to je američki državni interes na vidjelo. Pragmatizam koji je povezao i Ameriku i SSSR tijekom Drugog svjetskog rata nije bio, vidjeli smo, zbog ljubavi prema komunističkom sustavu, nego zbog toga jer je Roosevelt smatrao da jedino uz sovjetsku pomoć on može i zaštititi Britaniju, ali i spriječiti Hitlera da zavlada svijetom, kako je on to vidio, jer je vidio da neće biti moguće bez sovjetske pomoći ostvariti išta na tom planu u borbi protiv Hitlera. Tako da taj pragmatizam je došao do izražaja i američki državni interes, a ono što su oni tada vidjeli na terenu, koji su procjenjivali oduvijek kao dio sovjetske sfere utjecaja i britanske, nisu bili opet previše zainteresirani, ali su vidjeli da se tu stvari okreću na korist tog jednog pokreta otpora koji je imao komunistički predznak, ali im to izgleda nije bilo previše bitno u tom trenutku, nego kao što su surađivali sa Sovjetima, tako su jugoslavenske komuniste gledali kao dio tog globalnog jednog sovjetskog imperija u nastajanju, bi rekao. I onda vidimo, kažemo, 1943. tu nekakvu promjenu prema izbjegličkoj vladi. Najbolje se možda ona vidjela u nizu analiza koje su krenuli 1944. recimo, polovinu već 1944. godine, ali možda je dobar slikovit primjer jedna korespondencija između kralja Petra II. I samog predsjednika Roosevelta, gdje kad vi čitate sad to pismo tamo negdje polovinom travnja 1944. koje je poslao Petar II. Rooseveltu, onda se čudite koliko je iskren zapravo u svom odnosu, jer stvarno jedan očajan ton izbija iz tog pisma, gdje se vidi da on od Amerikanaca traži pomoć. Prije svega bila je to pomoć u zadržavanju Draže Mihajlovića u vladi i očekivao je od njih značajnu američku podršku, da će tako ostati, da se očuva taj monarhijska struktura i buduće države. A u Rooseveltovom odgovoru se vidjelo da je bio dosta hladan, ali i odlučan. Bio je on uljudan, dakako, kao i uvijek, ali se vidjelo da Amerikanci su okrenuli već svoju politiku, već i on samom kralju rekao da treba priznati stvari na terenu, da Tito pokret otpora ima puno veću, po njihovim informacijama, puno veću potporu nego što ga to ima kraljevska vlada, da oni daju Titu u tom trenutku samo vojnu pomoć, da ona ne prejudicira nikakvu političku, ali je bio i dodatak da politička konsekvenca je naravno jasna. Tad je već bilo jasno da su Amerikanci već polovinom 1944. znali u kojem će smjeru ići ta Jugoslavija. A kako je došlo onda jesu Amerikanci imali neke izvještaje, kako su ti izvještaji izgledali, pa da je došlo onda do te promjene okretanja prema partizanima? Možemo se opet prisjetiti Prvog svjetskog rata, jer dosta je sličnosti između tih administracija. I u Prvom svjetskom ratu Amerikanci su, dakako nisu odmah ušli u rat, oni ulazi tek 17. Ali su bili naslonjeni na britanske obavještajne podatke. Tako je bilo i u Drugom svjetskom ratu, naslonjenost na britanske obavještajne podatke. Wilsonova administracija je odlučila s tim prekinuti, pripremiti se za buduću mirovnu konferenciju osnivanjem svoje posebne jednog odbora koji se zvao Inquiry, odnosno istraga, koji je sam promatrao pitanja. To vam je bilo niz povjesničara, stručnjaka, geografa, svih mogućih podataka koji su oni skupljali na jednom mjestu da vide kako bi se poslijeratna Europa mogla razvijati i svijet. To vam se isto događa i kod Roosevelta u nešto manjoj mjeri. A odnoseći se na ovaj prostor bivše Kraljevine Jugoslavije, da kako oni su bili oslonjeni na podatke britanske vojno-obavještajne službe, ali su ubrzo osnovali svoj OSS koji je preteča današnje CIA i tako da su prva izvješća OSS-a o partizanima bila već negdje tamo od kraja 1942. godine, pojačavalo su se tijekom 1943. A za njih je karakteristično bilo da nisu nastala na terenu, nego su bila nastajala, da tako kažem, na podacima koji su im bili pristupačni na samom američkom tlu i njihovi autori često su bili ljudi sa područja
Jugoslavije, tako da su ovisile o njihovim ideološkim, da tako kažem, afinitetima. I tako da se u tim prvim izvješćima vidi da je bio netko tko je bio protiv izbjegličke vlade, a na strani komunističkog partizanskog pokreta, jer je Narodnooslobodilački pokret u to vrijeme u OESS-ovim dokumentima bio karakteriziran kao jedini demokratski pokret na području Jugoslavije, jer je znao što zapravo je melem za uši, da tako kažem, za američke krojitelje politika. Međutim, ubrzo OESS odlazi sa svojom posebnom misijom, prvo kao dio britanske, onda i posebnom misijom na području Jugoslavije. Ta izvješća se multipliciraju, ona postaju sve kvalitetnija, sve više ljudi počinje raditi, cijeli jedan odjel za južnoevropske poslove unutar State Departmenta počinje raditi na analizi ovih područja. Iako izuzmemo da su Amerikanci globalno bili nezainteresirani, odnosno nisu vidjeli izravnog interesa na području bivše Jugoslavije, nego su to priznali pravo i prihvatili stanje stvari na terenu da je to britanski i sovjetski dio utjecaja, njihovi podaci su bili prilično dobri. Tako da već istovremeno kad je bila i ova korespondencija između Petra II. i Roosevelta imamo jednu možda najdetaljniju analizu možemo naći o jugoslavenskim komunistima koja se zapravo onda nije mijenjala niti tijekom rata i dobro je anticipirala sve ono što će se dogoditi na kraju rata. U toj analizi bilo je rečeno da su za američke te interese bilo bi najbolje očuvati Jugoslaviju. Dakle, nisu dopustili ni dalje, niti unutar rata, niti nakon ratnih zbivanja, njeno cijepanje po nacionalnim osnovama. Oni su, vidi se sad, da su bili svjesni svih onih izvješća iz Kraljevine Jugoslavije koji su govorili o osnovnim nacionalnim problemima koji su prije svega unutar Kraljevine Jugoslavije, koji su bili okarakterizirani problemima između Srba i Hrvata. Oni su bili svjesni toga. Ovdje su u te svoje analize još stavili i Slovence, ali za Slovence su držali da su oni kao jedna manja nacija, tako kažem kako su ih oni gledali, uvijek težili tome da se priključe one koja je imala dominaciju unutar države. To su onda unutar međuratne Jugoslavije to bilo prema Srbima. Oni su pretpostavljali da bi isti odnos mogao biti i nakon rata. Priznali su tu da Tito partizanski pokret ima apsolutno komunističko obilježje, da je to jedan totalitarni pokret koji prakticira masovne egzekucije, koji ne preza pred ničim u borbi protiv svojih političkih neistomišljenika i onih koje su oni vidjeli kao neprijatelji. Svi ti podaci su bili deklarativno navedeni u toj analizi, uključujući nespremnost partizanske vojske u suradnju sa zapadnim saveznicima, propagande protiv zapadnih saveznika u korist SSSR-a. Sve ono što je govorilo da su zapravo oni jedan satelit SSSR-a koji djeluje na ovom području i toga su Amerikanci bili svjesni, ali opet kažem i svjesno prihvatili taj komunistički poslijeratni karakter režima koji bi mogao biti. Da kako oni su željeli vidjeti nekakav oblik suradnje kao i Britanci da kako su u tome prednjačili, Amerikanci su ih onda na posljedku podržali, nekakav oblik komunikacije i suradnje između izbjegličke vlade i Titovog režima. I to je bio ovaj sporazum Tito-Šubašić, gdje su Amerikanci na kraju, iako su tijekom svojih vojno-obavještajnih planiranja i nekakvih akcija zapravo željeli postaviti Šubašića kao osobu koja im je bila bliska njihovim interesima na području Jugoslavije, koja bi povezala sve te, da tako kažem, političke silnice, a da sve dođe do onog rezultata kojeg su oni tijekom cijelog rata deklarativno izricali, a to je bilo da narod, odnosno stanovništvo, ima pravo slobodnom voljom odrediti oblik svoje vlasti u političkom, gospodarskom, socijalnom smislu, bilo kakvom drugom. Tako da su se te promjene, odnosno analize, pokazale vrlo dobrima, međutim, druga strana te realne njihove politike, da su oni odustali i prepustili tu vlast, se vidjela i dalje. Osnova je bila da se neće
intervenirati u unutarnje političke probleme, a prema kraju rata je ona sve više postajala izražena kada je bilo jasno da je to već sovjetska sfera utjecaja gdje Britanci nisu imali svoju snagu, onda je ta njihova želja za neintervencijom bila toliko izražena da nisu željeli više, da tako kažem, gotovo niti čuti za te neke probleme. To vidimo po konferencijama ovim međuratnim tijekom 1943. pa do 1945. i do Jaltskom konferencijom, recimo, gdje kad god je neka rasprava u Jugoslaviji, američki predstavnici, uključujući ove vojne, ne sudjeluju, da tako kažem. I tako ima niz još tih detalja, ali koji govore o općoj viđenju ovog prostora kao nekog prostora u kojem Amerika nema interesa. Oni su Britancima prepustili, međutim, Britanci nisu imali snage na terenu provesti ono što su oni željeli bez Amerikanaca. Amerikanci u onog trena kad su na Teheranskoj konferenciji, kad je odlučeno da će iskrcavanje na Normandiji imati prednost, da neće biti iskrcavanja na istočnoj Jadranskoj obali, onda su se povukli, da tako kažem, sa područja bivše Kraljevine Jugoslavije i svima je već bilo jasno da onaj koji ima svoje trupe i postrojbe, a to će biti Sovjeti, će imati primat u određivanju poslijeratnog režima. Sad doćemo malo do ovog demokratskog načela koje ste spominjali malo prije, ali prvo samo da pitam, znači važan događaj recimo u tim odnosima bila je tršćanska kriza gdje se onda pogotovo može vidjeti taj antizapadnjački odnos, mogli bismo reći. Kako je SAD reagirao na to i kakvi su im bili dopisi iz Jugoslavije? Pretpostavljam da se u toj politici uplitanja nije ništa promijenilo, ali kakva je bila neka reakcija SAD-a? Pa to je bilo dosta, sada ne ulazimo u vojna pitanja gdje sigurno ima većih stručnjaka, fokusirat ćemo se na ove osjećaje o karakteru jugoslavenskih komunista. Tu još uvijek ne govorimo o državama, govorimo o doticajima dviju vojski, bih rekao. I tu se vidi jedna reakcija na dva plana, na vojnom planu i na diplomatskom. Mi ćemo se fokusirati na ovaj diplomatski i to je bila možda jedna od prvih većih frustracija jugoslavenskim komunistima, odnosno jugoslavenskom armijom u to vrijeme, koji su oni gledali samo kroz tu prizmu kao jedan satelit sovjetske vojske i njihovih pokreta u Južnoj Europi, a koji su vidjeli kao izravan izlazak u interese zapadnih saveznika. Tu se vraćamo na onu analizu iz 1944. kad su govorili da jugoslavenski partizani ne sudjeluju u nikakvim dogovorima, niti suradnji sa zapadnim saveznicima, ne žele se boriti protiv cenzure, rade čak protiv humanitarne pomoći koju Amerikanci dostavljaju, predstavljajući ih kao sovjetsku pomoć i tako niz te propagande. Ovdje se to sve vidjelo baš u praksi. I ono što je bila ta frustracija i kad vi čitate te dokumente vidite da su Britanci bili puno zainteresiraniji za rješavanje, čak i za čvršći odgovor prema jugoslavenskim partizanima, a u ovo vrijeme je Truman postao američki predsjednik, jer početkom travnja Roosevelt umire, dolazi njegov potpredsjednik, isto demokrat Truman, i Truman započinje eru kada je već u par mjeseci ti odnosi, a sad govorim sa SSSR-om, bili zaoštreni skoro do onih hladnoratovskih razina. Ono kako su oni vidjeli jugoslavenske komuniste, bili su samo da su oni dio SSSR-ove sfere utjecaja i jedino što je bilo bitno SAD-u su bili odnosi sa Sovjetima. I kad čitate te dokumente vidite kao da je to bila jedna smetnja, manja smetnja, ali svejedno dosadna smetnja jugoslavenskih komunista jednim većim interesima, odnosno onome što su Amerikanci vidjeli da oni trenutno sada raspravljaju sa Sovjetima kako urediti poslijeratni svijet da funkcionira na način da narodi među sobom surađuju, da se ne upliču u unutarnje odnose, da niko nikome ne ukida pravo na njegov mir ili način političkog odnošaja, odnosno odnosa u tim svojim vlastitim državama. I sad ste dobili taj problem sa teritorijalnom ekspanzijom partizana u vremenu kad su rekli Amerikanci još dok nije oslobođena sva bivša Kraljevina Jugoslavije, oni sad kreću u nešto što smo dogovorili da je baš izravni interes zapadnih saveznika. I to je bilo kratko, vrlo intenzivno razdoblje
Dakako, ova kriza nije razriješena još sljedećih 10 godina, ali u tom jednom kratkom razdoblju je došlo do toga da je ipak na posljedku sam predsjednik Truman morao donijeti odluku što onda napraviti sa, da tako kažem, kako su ih vidjeli, arogantnim, bezobraznim, rekli su da nemaju ni najmanju osnovu pristojnosti ti jugoslavenski komunisti i partizani, i došli su do zaključka Amerikanci da nikakva diplomatska aktivnost s njima nema svrhe, nego jedino jaka sila. I čak je došlo do toga da, iako je Truman i Amerikanci su do kraja držali da se američki vojnik neće boriti s jugoslavenskima, i nije im padalo na pamet zapravo da ulaze u nekakve unutarnje političke, te balkanske stvari, kako su ih oni nazivali, ali došlo je do toga, do koncentracije, do pokazivanja sile, i na kraju, dakako ovo je sve puno kompleksnije pitanje, ali ona jedna osnova je bila da je bilo presječeno time da su Amerikanci i Britanci prvo kontaktirali onda na posljedku i Sovjete, pa kad je istodobno došlo onda do jugoslavenskog povlačenja, da tako kažem, ne postrojbi, nego povlačenja tog jednog stava radikalnog, došlo je ipak do dogovora između tih dviju strana, ali sve je to sličilo na jedan hladnoratovski početak. Spomenuli ste sad balkanske stvari i znamo svi kolika je američka ljubav prema demokraciji i demokratskim sistemima. Kakvi su onda bili izvještaji, recimo, iz Jugoslavije tijekom neposrednog poraća? Pogotovo znamo da je to vrijeme političkih sukoba, odnosno sukoba s političkim protivnicima, vrijeme izbora, uspostavljanja vlasti i drugih stvari. Da. Izvješća nisu bila ništa povoljnija od one analize iz 1944. nego u onom trenutku kad su krajem 3. mjeseca 1945. američki diplomati, ovdje ne uključujem američku vojnu misiju, ali diplomati su došli, dakle, u tom razdoblju sa ovom Tito Šubašić vladom. Ponovo su uspostavljeni ti diplomatski odnose, niti njihova izvješća nisu bile puno drugačija. Veleposlanik je bio Richard Peterson, on je bio i veleposlanik pri izbjegličkoj vladi, samo je promijenio onda svoje mjesto. On je bio antikomunist, to isto treba uzeti u obzir, ali bez obzira na sve, ta izvješća su decidirano govorila da unutar ove vlade komunisti nastoje i efikasno to uspijevaju ostvariti svoju apsolutnu moć, svoju vlast. Za njih su ta izvješća govorila da su jedna mala grupa komunista, fanatika, odgojena, upravljana od strane Moskve da upravljaju svim životom i smrću pod novim režimom u Novoj Jugoslaviji, da sve ima taj žestoki totalitarni karakter, da su masovne egzekucije, nekakva prividna suđenja, bez ikakvog smisla pravde stalno se događaju. Dakle, vrlo negativna izvješća su bila o cijelom tom režimu, sve do izbora, da bi kulminirali nakon tih izbora u studenom 1945. godine, gdje su u izvješćima se vidi da su to bili najmanje slobodni izbori ikad održani u Jugoslaviji, su ih nazivali. Tu imate, dakle, znači Peterson piše svoja izvješća, on ima niz svojih kontakata, što članova unutar vlade koji su pripadali toj oporbi, što od običnih ljudi, što od još nekakvih ljudi koji su po pitanjima američkih državnih poslova tada dolazili u Jugoslaviju, razgovarali s Titom. Sva su ona govorila isto da je taj novi režim jedan diktatorski, totalitarni režim, da komunisti eliminiraju svakog svog neprijatelja bez ikakvog razmišljanja, i bilo je jasno u svemu da im je bilo bitno da osiguraju da te izbore dobiju oni, što se na posljedku i dogodilo. U tome nisu prezali i Amerikanci su to povezivali, želju za dobivanjem izbora, odnosno za utvrđivanjem režima kakvog oni žele po svom komunističkom uzusu, i sa svim onim reakcijama prema zapadnim saveznicima, pogotovo Amerikancima,
tijekom tog međurazdoblja, kada su bili iznimno, da tako kažem, bezobrazni prema njima u najmanju ruku, kako su to vidjeli Amerikanci, jer već 9. svibnja 1945. recimo jugoslavenske vlasti traže od američke vojne misije, a i britanske, da se povuku iz Jugoslavije, i tada je onda bilo jasno da oni ne žele nikakvu prisutnost zapadnih saveznika koji bi mogli utjecati bilo kako na ishod nečega što su oni željeli dovesti samo do onog svog osnovnog cilja, a to je uspostave tog komunističkog režima. Dakle, to je to ozračje svih izvješća bilo u takvom karakteru vrlo negativno. Sad je pitanje što je ona američka vanjska politika, odnosno s Trumanom na čelu, željela raditi oko toga, i jedan pokret se i dogodio nekoliko dana prije održavanja izbora u studenom 1945. Kad je američka administracija ipak odlučila reagirati na sve to i upozoriti prije svega Sovjete da se pokuša napraviti određeni pritisak na Tita da se ti izbori odgode, jer je jasno da oni se neće moći održati u onim manirima kakvi su bili dogovoreni u Jalti ili na čemu su oni zamislili da bi Ujedinjeni narodi, odnosno poslijeratni svijet, trebao počivati, odnosno barem na toj nužnoj slobodi izbora, da se to neće održati. Međutim, Sovjeti su rekli da ne vide nikakav problem u tome i tu je već bilo jasno da ne bi bilo svrhe nikakav drugi pritisak napraviti niti na jugoslavenske vlasti, a onda je izabrano na posljedku da se i ta nova komunistička vlast prizna krajem prosinca 1945. godine, iako je Peterson dobio jasne upute koje su onda bile javno obznanjene, da bi Amerika na neki način pokazala da je ona ipak bila zabrinuta za stanje građanskih sloboda u toj novoj Federativnoj Narodnoj Republici Jugoslaviji. I te upute su jasno rekle da ta američka vlada, to što obnavlja, odnosno što ima diplomatske odnose sa novom Jugoslavijom, nikako ne znači da ona na bilo koji način opravdava načine njenog dolaska na vlast, održavanja ovih izbora ili eklatantnih kršenja građanskih sloboda i prava koje su oni bili svjesni tijekom cijele te 1945. godine. Doktore Čapa, hvala vam lijepa na gostovanju u današnjoj epizodi i hvala vama, dragi gledatelji, na pozornosti. Kao i uvijek, sve informacije o našem projektu možete pronaći na našem web portalu snovi.eu i na YouTube kanalu Projekt Snovi. Doviđenja!